reći da u našoj krvi ima i vinogradarstva i vinarstva još od naših pradjeda Rizmana po kojim smo dali nadimak našoj vinariji, jer u prošlom stoljeću još tamo početcima se on bavio vinogradarstvom i vinarstvom, pa sve do 60. godina gdje imao 8000 loza u dolini Neretve u Opuzenu, obrađivao ovaj loze, proizvodio vino i prodavao ga. Ovdje smo mi u vinogorju Komarna na novim položajima koji su od 2006. gdje smo kao obitelj, kao vinarija Rizman, idejni začetnici cijelog vinogorja i gdje smo na neki način zajedno s drugim kolegama stvorili to vinogorje Komarna koje danas ima ukupno 90 hektara, 7 proizvođača, gdje je Rizman, kao što sam rekao, idejni začetnik i pionir sa svojih 22 hektara vinograda i 7 hektara maslina na kojima proizvodimo vina od naših lokalnih sorti Plavac, Mali, Pošip i Tribidrag i isto tako od maslina radimo ekstra djevičansko maslinovo ulje. Ono po čemu je specifično naše vinogorje i konkretno naša vinarija je da su svi nasadi pod ekološkim certifikatom u ekološkoj proizvodnji, gdje sva vina koja se proizvode dolaze od sirovine koja je, znači, u ekološkoj proizvodnji i sva vina su ekološki certificirana. Evo upravo ovdje imamo jedan plot koji pripremamo za jesensku sadnju na kojem trenutno činimo tu zelenu gnjojidbu sa leguminozom, sa graškom. Čašama vam je sad Tribidrag 2019. To je Zinfandel ili Primitivo ili Crljenak ili Pribidrag, više sinonima za istu sortu. Dokazano da je kao prednik Plavca Maloga, križanjem njega i sorte Dobričić nastaje Plavac Mali. Živio.